U vremenu otuđenosti od prirode jahanje omogućava svojevrstan povratak prirodi u smislu kontakta sa životinjom i okolinom jer podstiče zdrav i prirodan način života. Kao oblik rekreacije koristi cjelokupnom zdravlju pa čovjek postaje zadovoljniji sobom i svojim tijelom. Jahanje konja je zabavan i aktivan način da poboljšate zdravlje i formu, ali najprije je važno naučiti kako pravilno jahati. Škole jahanja uglavnom nude učenje jahanja u grupama, ali ako ste početnik, najbolje je da započnete sa instruktorom. Da bi se naučili da jašete, potrebno je najmanje 20 časova. U tih 20 časova svaki polaznik nauči osnovna znanja i vještine, a nakon toga dolazi usavršavanje jahanja. Jahanje se ne odvija samo sjedeći nego i stojeći. Prilikom jahanja aktiviraju se svi mišići. Mišićni resursi se koriste optimalno. Svaki mišić se pokreće onoliko koliko treba. Najviše su aktivni mišići na nogama i mišići i srednji dio tijela. Jahač komunicira sa konjem uzdama, nogama i glasom, zavisno od toga na koje konj komande naučio. Kad konj stekne povjerenje u jahača, znači konj će ići gdje ga god jahač usmjeri. Bez obzira na okolnost, da li to bila vatra, voda, znači konj će da ide. Zato jahač mora da bude oprezan, da vodi računa i o sebi i o konju. Ljubav Semberaca prema konjima poznata je od davnina i to je nešto što je zapisano u svim genima ljudi na ovom podneblju. Semberci su od uvijek bili veliki ljubitelji dobrih konja i tako dođu neke godine pa konji kao da iščile, iščeznu, ali eto pojave se, traktori su znači zauzeli mjesto konja, mašine, međutim nisu ubili dušu Semberaca za dobrim konjima, konjima od trke i konjima za trku. U prvim časovima možete naučiti osnovna pravila jahanja, uključujući kako se popeti i sići sa konja, kako ispravno sjesti, kako hodati i kasati na konju. Naučit ćete kako držati uzde, koji su signali kojima ćete voditi konja, upravljati i, najvažnije, naučit ćete kako zaustaviti konja. Sad sam tek počela da učim. Gdje si uopšte vidjela da postoji škola jahanja i kako si zavoljela? Pa vidjela sam prvo kod svoje tetke, tamo u Sarajima škola jahanja, pa sam htjela da odim. Da li ti se već nakon nekoliko časova dopada ovo? Da, obožavam ovo. Jahanje jača tjelesnu muskulaturu, kičmu, zglobove, usklađuje koordinaciju pokreta i sveukupnu tjelesnu pokretljivost. Uz to emotivna povezanost sa životinjom, briga za konja, hranjenje, čišćenje i njega, kao neodvojivi dio jahanja, predstavljaju posebno zadovoljstvo koje oplemenjuje, ljudi postaju odgovorniji prema sebi i drugima, navikavaju se na nove izazove, uče savladati strah i stiču samopouzdanje.